odnosno poboljšati kvalitetu života djece s teškoćama u razvoju, pružiti neki sadržaj koji je na otvorenom, koji nije u zatvorenom. Većina sadržaja koji se nudi djeci s poteškoćama. Prve pahulje snijega zabijelile su riječki prsten. Pa šokantno, nisam očekivala da će danas pasti snijeg. Malo ga je previše, mislila da će biti manje. Da, evo, meni sad bus nije došao, čekam ga već 20 minuta. Treba je doći, ali ništa. Nikako iznenađenje, iznenađenje je što ceste ne čiste. Nisu bacili sol, nisu bacili drvo, imaju posla valjda pa auto putevi. Pa. Nisu dobro očišćene ceste? Ne, ovdje prema nama gore plus na polikve ništa nula. Ali, vjerojatno imaju posla pa će dojk popodne, tako da obično bude tako. Snijeg, kiša i olujna bura stvorile su probleme u prometu, najviše na području Gorskog Kotara. Kolnici su mokri i skliski, zbog magle je smanjena vidljivost, a zbog niskih temperatura moguća je i poledica na cestama. Zbog jakog vjetra autocesta Rijeka Zagreb između čvorova Kikovica i Delnice bila je otvorena samo za osobna vozila. Iz prometa su isključeni kamioni s prikolicom i tegljači. Putujem Novi Sad, Srbija. Zatvoren je put do dalje. I autoput i ovaj alternativni. Stara cesta i sve? Da. Mislite koliko ćete čekati, šta ćete sada? Ne znam, evo još jedan. Otkud dan? Sad dva, dan dva. Zbog proglašenja zimskih uvjeta na cestama kroz Gorski Kotar bila je obavezna zimska oprema. Zimski uvjeti na području Gorskog Kotara su nastali negdje oko 7:30 ujutro. Bilo je nekakvih problema sa zastojima, odnosno vozilima koja su unatoč zabranama ušli u dionicu. Tako da je neko vrijeme bilo potrebno da bi se to sve raščistilo, bilo je malo zastoja. Vremenske nepogode nastavljaju se i u prvom dijelu sutrašnjeg dana. Stoga su iz tvrtke Ceste Rijeka vozače pozvali na oprez. Kad su takvi uvjeti, treba prilagoditi vožnju uvjetima na cesti, ne izlaziti u promet, se ne uključivati bez zimske opreme, držati razmak malo veći jer i put kočenja je duži i tako. Znači, treba biti oprezan na cesti, sad su ti, ajmo reći, opasni uvjeti na cestama. Zbog vjetra u prekidu su bile i katamaranske linije Mali Lošinj, Cres Rijeka i Novalja, Rab Rijeka, te brodska linija Mali Lošinj, Unije Susak.